Assalamu alaikum. Evo, nalazimo se na jednom predivnom mjestu odakle imamo prelijep pogled na kako grad Salzburg, tako i na drugi dio iza Salzburga, to jest Njemačke. Evo, pokušat ću malo da približimo. Ovo dole što vidite, dakle, je naselje. Mi se nalazimo na visini od 1300 metara. Rijeku koju vidite, to je rijeka Salz koja protiče kroz Salzburg, a tamo iza je dakle grad Salzburg. Malo je teže dakle s ove daljine to sve približiti, ali ono što možemo dakle ovdje da vidimo jeste, recimo, evo možemo da vidimo aerodrom u Salzburgu, to je ta pista, i sa ovoga mjesta imamo pogled kako na Austriju, to jest dijelove Austrije dakle se i nalazimo, a tako i na jedan dio Njemačke. Recimo ova dva ovdje kamena ili ove dvije stijene što vidite, ova prva je u austrijskom dijelu, a ova druga je već u njemačkom dijelu. Ovdje vidimo pozadnje rijeku Salz koja dakle prolazi pored te dvije stijene, a iza ovoga brda ili ispod ovoga brda, evo imamo ovdje jedno dakle selo koje se već nalazi u Njemačkoj. Dakle, to je Njemačka, a mi je snimamo odavde sa ovoga prelijepoga, sa ovoga visokoga brda sa prelijepim pogledom iz Austrije. I ovaj prelijepi snimak poklanjamo redakciji Mir TV i svim gledaocima i vjernim pratiocima i pretplatnicima naše i vaše Mir TV, koja vas uvijek iznenadi sa nekim ovakvim našim javljanjem sa različitih mjesta, kako iz tropskih i sunčanih krajeva, tako iz ovih hladnih i zimskih krajeva, u ovom slučaju prekriveni snijegom, pa neka ovo bude jedan mali poklon, što bi rekli Švabe, Geschenk za sve vjerne gledaoce i pretplatnike naše i vaše Mir TV. Entschuldigung. Geht. Evo i da uslikamo kako izgleda panorama ovog skijališta. Vidiš ova isprekidana linija, to je ti Njemačka. Dakle, ovdje imamo ovu isprekidanu liniju. To je Njemačka, kao što se vidi zastava Njemačke, a ova ovamo, dakle, druga crvena linija, to je dakle srednja staza, plava linija ozračena kao lahka staza, a crvena kao i uvijek, ili crna je dakle malo teža staza. Inače je u podnožju dakle ovoga skijališta koje se zove Bad Dürnberg, mjesto Hallein, gdje smo mi došli kod našega brata Ćazima Gizarevića koji nas je i ugostio. A ovo je samo jedan mali dakle dio ove panorame. Uživo je doista neopisivo i jako, jako lijepo i prelijepo. Dok ovdje, kako nam pokazao naš brat Ćazim, je jedna kuća, a to je kuća od poznatoga diktatora Adolfa Hitlera, koji se je skrivao tu kada je se završavao Drugi svjetski rat, i ona je danas ostala sačuvana kao muzej. Pokušat ćemo je malo približiti. I ona se zove dakle Vučije gnijezdo i doista moramo je nazvati kao orlovsko gnijezdo i svakako neko drugo gnijezdo.